Lijepo, lijepo. Ovo je kod naše kapitana ovdje pijace Omerovića iz Kladnja. On je glavni kapetan na te kantonu svih pijaca. Zapatio se on sa ženama. Ko je ovo okvir? Ko je ovo spikica? Sad je jeftino za snimati. Podne ćemo se prijeći, ali da snije sada. Rekli su da će baš će biti. Za to već za WC-a, na papira. Znači jeftino, sve stvari. Evo i ovo, 3. Molim? 3. Sad 3. Ne 3, ne. Hoće ovo da ti... Biraj narde! Kapetan, šta imaš poručiti našim pratiocima? Ja bi prvo poželio svima sretnu biričetnu i zahvalio bi se svim svojim prijateljima i prijateljicama najviše zdravlja dobro je. u čitavom svijetu, da stane ovaj nemajran rat, da se vrate na svoja ognjišta. A ko želio rat, damo da ga dragi Allah ima u kuću svaki dan i svaku sekundu i ratu između svoje porodice, a ne pusti ovaj narod da mi živimo kako je umijemo. A zahvaljujem se i vama što ste vi došli da malo snimate po ovakvoj hladnoći. Hvala. Ovo je naš glavni kapetan pijace ovdje u te kantonu. Zahvaljujem se svojom sinu Jasminu, prijateljima, svojoj sestri u Ženevu, svom šuraku Omeru u Njemačkoj. Ma eto, pozdravit ću šuraku u Americi. Pozdravljam svoju Hadžiru, moju ljepotu, mog sina, Čamla, njegovu suprugu, svoje unučadi. I pozdravljam sve ovaj narod u Srebrniku i širom, i u Sarajevo svoje Rome, i mušterije, i u Lukavcu, i u Olovu, i u mom Kladnju, i na Ciljugama u Žvincama, u Banoviće. Ma gdje god ko bio vesel ovaj narod i dobar, pozdravljam i želim sretnu biričetnu u zdravlju rahatuku. Hvala kapitane. Pozdravljam čak eto i u Srbiju, svoje prijatelje i neprijatelje. Odlično. I toliko od Omerovića iz ovog lijepog, malo hladnog grada iz Srebrnika. Uzdravlje kapitana. Hvala lijepa, toliko od Omerovića. Nema problema. A mora i montirao zbić da gume, zato što ljudi koriste. Eto ide. Evo na ovom štandu sve po 2 marke. Ovdje sve što nađete 2 marke.
Vidiš. Ali tu Bluetooth tastatura. Da vidite. Sve neki Bluetooth zvučnici. Evo. To sve objektivi, dvije marke objektivi. A nije ovo mali kopter, ovo ti je veličina srednjega. Ima još veće. Vidiš to i treći skot je 30 maraka. Bio pomoćni trener, sudija. Dok se završi utakmica. Ovo se on se šali. Sad je to. Snimamo malo za kanal. Idi drugog noć, slobodno i stajaš aha. A znaš ti si došao za njeg, jedan cep treba za jebeta gor. Ja. On tamo. Jebi na uti koji stajaš aha.